Ovako izgleda tipični susački pejzaž. Još nekoliko zavoja, trebamo i ugledati svjetionik. Slijedi jedna ravnica. Evo ga, svjetionik. Stvarno je postavljen na najvišem brdu otoka. Sjećamo sad do križenja. Gdje se desno skreće za svjetionik. A s lijeve strane, iza ovog svog šipražja i trstike, to bi trebalo biti vojarna. Evo ovom ovdje stazom. To ćemo kasnije pogledati. To je napuštena osmatračnica vojna. A mi idemo desno. Još malo pa sam tu. Evo svjetionik. Čini se da nema nikog kod kuće. Mačke su tu. Svjetionik. Šteta što nikog nema doma. Vraćam se sad nazvat prema onom križanju da bi došao do vojarne. A vidite tamo u daljini. Mislim vojarna, to se tako zove ovdje kolokvijalno. Vidite, radi se o vojnoj osmatračnici napuštenoj. Ono smo na ovom raskršću. Njeva je staza koja vodi nazad za gornje selo, to je groblje. A mi idemo desno, prema osmatračnici. Da bi došlo do osmatračnice, morat ćemo i ovu ogradu preskočiti. A vrata su postavljena ne zato da bi držalo nekog vani, ne zato da bi držalo i ovce unutra. I ovdje mještani, otočani držaju ovce. Znači mi se da prošle zime nisu ništa držali. I ograd razvaljena. I preko smo. Evo, sasvim blizu osmatračnice koja je pasa na ovim visokim zidom, trometarski barem. Ulaz u kompleks iz desne strane. Taj zid, idemo desno. Kroz ovaj gustiš. Pa tu. Še stop. Jel. To je to. Idemo unutra ući. Ovdje su sobe nekakve, s svake strane. Evo desno. Ovo je bilo nekako zapranje ili što mi. Poče ravno. Sam vraćamo hodnik. Neko si stavio stolice da se odmara valjda ovdje. Neku nenormalnu noć to. Šta ovdje ima? Ništa pametno. Totalni kaos i nered. Ovo su vjerovatno posude kojima su ljudi ostavljali ovcama vode da se napiju.
Ovdje sam razvaljen. Ovce su se ovdje sklanjali tijekom zime prijašnjih godina. Vjerojatno za vrijeme nevremena i bure. Da se vratili nazad u hodnik. Da smo prošli pored ljestava. Šta je ovo? Ovdje se nalaze ljestve. Ovo je ovdje gora. Prva tornja smo tražili se. Ja se sad gore popisati. Treba se uvijek držati za dvije različite klafe istovremeno. Ako jedna pusti, druga se teže pade. Prva etaža, ovo je zatvorena kućica osmatračnice. Tamo nazad možemo vidjeti svjetionik. Ovdje preko, ovo se gledam na zapad, preko se nalazi Italija. Iza ove pučine i ovog silnog mora. Sasvim zapadni prozor. Ovdje možemo vidjeti najzapadniji rt otoka Suska. Sa lijeve strane tu u ovoj rupi. Tu se nalazi uvala Porat. Na sjevernu stranu ovaj divni otok u blizini što se nalazi, to su velike srekane, a ovo desno do njega to su male srekane. Tamo lijevije, tamo se nalaze unije. To su unije, dakle. Iznad Srkana možemo vidjeti ovo brdo koje se zove Osorštica. Mjesto je Osor. To je mjesto gdje je most između Cresa i Lošinja. Ovo dalje u produžetku Lošinj. A iznad Lošinja, sasvim daleko, možemo vidjeti Velebit. Ovo je sad bila prva etaža Vidikovca. Ovo je bilo vjerojatno zatvoreno po zimi, ovdje se vide tragovi, ostaci prozor. Međutim, sasvim gore je ograda, odakle još bolji pogled nego da ovdje. Vidimo sad, sasvim gore. Ovo je malo trulo, ovo je klapa, tu treba jako paziti. Tako da ću ja sad fotoaparat ugasiti. Ovdje obavezno prepaziti treba. Dakle, kao što sam obećao, odavde pogled zaista je puno ljepši. Puno više se toga vidi. Ovo je ta šuma lokacije koju smo vidjeli kod prilaza. Smo tražili. Ovo je tako prema Italiji. Međutim, odavde, osim uvalne Porat koja ovdje sad ispred nas, mogu se vidjeti lijepo pješčane kaskade. To su te kaskade. Dobro kad je otok bio. Ima najviše stanovnika kada je privreda, poljoprivreda cvjetala. Ovdje svaka od tih terasica je bila zasađena. Nastavno vidjeti malu uvalicu. To je ova zatvorena strana otoka gdje more plića. Vidimo ovdje čamac, dolje neki pandir. Kroba dakle više nema, već dugi niz godina. Ovo je otvor koji vodi nazad dolje. Ovdje je zid taj, ovo su vrata kroz koje smo ušli. I ova je staza koja vodi nazad prema svjetioniku.